Marmontovoj se mjerio šećer, hemoglobin i tlak za buduće darivatelje krvi. Od Golijeke pa do groba najteže podstanarsko doba, naravno u Splitu. U okrugu održana smotra klapa. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Prilika za izmjeriti razinu hemoglobina i šećera u krvi, provjeriti krvni tlak, ali i saznati sve o mogućnostima darivanja krvi, građanima je bilo dostupno tijekom jutarnjih sati u Marmontovoj ulici u Splitu. Darivanje krvi nesebiče je čin koji spašava živote, zato se dalje pozivaju ljudi da se odazovu na taj humanitarni čin. Prolaznici u Marmontovoj ulici imali su priliku učiniti nešto korisno za svoje zdravlje, a naravno to je brzi pregled. Prilika za izmjeriti razinu hemoglobina i šećera u krvi, provjeriti tlak, ali i saznati sve o mogućnostima darivanja krvi, građanima je bilo omogućeno na štandu Gradskog društva Crvenog križa Split. A evo, dakle, mi zadnji mjesec dana provodimo kampanju 12 minuta za 3 života s ciljem motiviranja ljudi da postanu davatelji, dakle, zapravo krvi. Danas imaju mogućnost, dakle, izmjeriti razinu šećera, tlak, hemoglobina. To su nekakvi ulazni parametri prilikom darivanja krvi. Dakle, uz to ljudi mogu, dakle, porazgovarati sa, dakle, liječnicima, sa volonterima i praktički vidjeti da li su, s obzirom na nekakve svoje zdravstvene karakteristike, sposobni da budu davatelji krvi. Pa bilo je i mlađih, dakle, ljudi, ali i činjenica da, dakle, kad se usmjerimo samo na mlade ljude, onda su to većinom nekakve, dakle, zapravo druge lokacije. Ova današnja lokacija je ta koja, dakle, privuče većinom stariju populaciju, ali evo, veseli nas i to da su ljudi zainteresirani da na neki način provjeruju svoje, dakle, zdravstveno stanje. Dobna granica za, dakle, terenske akcije je od 18 pa do 65 godina. Nakon 65 godina ljudi mogu darovati krv samo na odjelu transfuzije, a onda u biti dalje je procjena, dakle, na samom odjelu do kada svaka pojedina osoba može darovati krv. Pa mislim da je strah svakako nekakav, dakle, glavna, dakle, zapravo prepreka u darovanju krvi. Stoga i je nekako naziv kampanje bio 12 minuta za 3 života, jer praktički je dovoljno samo 12 minuta vremena koliko prosječno traje proces darivanja krvi da, dakle, pomognete spasiti doslovno 3 ovih ljudska života. S obzirom da svaka darovana doza krvi, od nje se rade 3 krvna pripravka, pomažu se 3, dakle, različite osobe. Evo, kažem stvarno, sa 12 minuta, dakle, vremena možete učiniti jedno veliko dobro, dakle, djelo i pomoći 3 osobe. Ovaj događaj ujedno je poziv na posljednju akciju darivanja krvi u kolovozu, koju organiziraju Crveni križ Split i dobrovoljni darivatelji krvi Mertojak u srijedu 30. kolovoza od 8 do 14 sati u prostorijama Gradskog kotara Mertojak u Doverskoj ulici 17. Jedan od razloga zašto ljudi ne darivaju krv je strah od uboda igle. Volonterka Crvenog križa ističe kako je kod volontera odaziv mladih dobar, ali uvijek ih je poželjno više. Pa volontiram već 9 godina i volonterski dan izgleda tako, ovisno o akciji. Evo, danas smo na rivi, to jest u Marmontovoj, mjerimo tlak, šećer i hemoglobin. Ja tu pomažem, eventualno obučem maskotu. Slikam se s ljudima, dajem im informacije. Ako radimo nešto drugo, mijenja se izgled mog dana. Pa mislim da se ovog pregleda ne bojem, zato jer ovo je onako mali ubod u prstić i to je to, ali doniranje krvi ih malo plaši jer ipak moraju leći, to je nekakav proces i jako često se zapravo boje i gala, tako da je to nekakav problem s kojim se susrećemo, ali doktori rade na tome da se bude opušteno i da ide to puno brže. Pa odaziv mladih je dobar, naravno uvijek možemo imati više volontera i nadamo se uvijek većem broju volontera, tako da što kvalitetnije iznesemo naše akcije i sve aktivnosti koje imamo. Pa ja mislim da je prošlo sigurno preko 70-80 ljudi, pa ćemo sad vidjeti, nadamo se da će to imati nekakav pozitivan odaziv na transfuziji. Pa volontira definitivno jer osobu ispunjava i vrijeme, ispunjava i nekakve unutarnje socijalne potrebe, a darivanje krvi je jednostavno spašavanje ljudskog života i nema plemenitijeg čina. Darivanjem krvi spašavamo živote ljudima kojima je to potrebno, ali radimo i za sebe dobro što pregledima vodimo računa redovito o svome zdravlju. Pitali smo građane zašto su se odazvali na ovaj događaj, te jesu li ikad donirali krv. Evo, zašto ste mi se danas odazvali na ovakve preglede? Uvijek se odazove na ovi. Kad god je ovako, se odazove. Koliko vam znači ovi pregled?
Pa dosta mi, znaš, zašto? Što se stalno? Upozori me na nešto. Jer ovo je preventivno. A ja inače često odem dva puta godišnje, izvadi krv i kompletno sve, a tlak mi je za sad bio u redu. A uvijek se može desiti da iz bilo kog razloga. Da, jeste li kada rivali krv? Jes, dok sam bio malo mlađi, jes. I kakav je osjećaj? Imate li kakvu poruku za mlade zašto da darivaju krv? Obavezno, obavezno. Nemate ljepšeg osjećaja nego da, kad to napravi. Kad vidite koliko ljudi dođe tamo da darova krv. Uvijek radim preventivne preglede s obzirom na godine moje. Jeste li ikad donirali krv? Da, ja sam davatelj krvi bio. Dok sam mogao po propisu. Jeste li se bojali prvi put kad ste... Kakav je osjećaj spasiti nekom život? Pa to je ljudski fini osjećaj i to svi trebamo znati i to činiti. Može li nekakva poruka za mlade zašto da se odazovu darivati krv? Pa sigurno da mogu dati poruku mladima, držite se sporta i zdravog života i pomozite drugima u ovim slučajevima. Darivanje krvi je nesebičan čin koji spašava živote i širi pozitivnu energiju. Vaša velikodušnost i hrabrost pružaju nadu i podršku onima koji se suočavaju s izazovima. Rekordan broj prijava za studentske domove u Splitu, ali i rekordan broj studenata koji nisu dobili svoje mjesto u domu. Kako će se riješiti ovaj problem, te nudili studentski centar u Splitu studentima drugo rješenje, pogledajte u minutama koje slijede. Sve veći broj studenata Splitskog sveučilišta ima problem s pronalaskom smještaja. Više od 2500 studenata prijavilo se na natječaj za studentski dom, a njih više od 1300 nije dobilo svoj smještaj u domu. Zato ćemo pitati Marijana Bašića koji je razlog zbog čega veći broj studenata ostaje bez smještaja u studentskom domu, te nudi li studentski centar nekakvu alternativu? Pa prvo vjerujemo da je nekoliko razloga zbog čega je ove godine baš rekordan broj prijava. Do sada je taj broj bio oko 2000, a sad je preko 2500. Zasigurno i sveučilište u Splitu nudi bogati program, bogati izbor studija. Zatim, opće poznata inflacija utječe na same cijene, a Split je poznat kao turističko središte i cijena apartmana je također porasla. A ono što mi nudimo, ono što mi možemo ponuditi jest u vidu aplikacije, gdje smo osmislili aplikaciju kako bi studentima koji prvi put dolaze u Splitu pomogli prilikom pronalaska stanova. Zatim Ministarstvo znanosti i obrazovanja ove godine omogućilo kvotu od 280 studenta koji ne ostvare pravo na smještaj u domu da primaju subvenciju iznosa od 60 eura i to u trajanju 10,5 mjeseci. Također mi iz studentskog centra, ukoliko se popune što vjerujem da hoće, uputit ćemo jedno pismo, molbu put Ministarstva znanosti da se ta kvota poveća za Split, naravno u okviru njihovih mogućnosti, ali da razmotre, već smo neke usmene kontakte sa državnim tajnicama po tom pitanju ostvarili, ali svakako ćemo gledati, nastojati, zamoliti da se ta kvota privatne subvencije povećava s obzirom na ovoliki broj prijava. A je li to problem sveučilišta budući da se povećava broj mjesta na fakultetima, a nema dovoljno broja smještaja u domovima? Pa sveučilište i rektor čine sve što je u njihovoj moći. Nažalost ne postoji čarobni štapić da mi preko noći riješimo taj problem. Ono što mogu reći da je sveučilište napravilo, to je pripremu za realizaciju izgradnje novog studentskog doma. Znači pronađeno je zemljište, trebali smo promijeniti UPU, znači određene birokratske radnje napraviti da bi uopće stvorili preduvjete da bi mogli krenuti u izradu projektne dokumentacije. Projektna dokumentacija je također izgrađena, trenutno smo u fazi ishođenja građevinske dozvole, vjerujemo do konca godine i onda će biti fondovi, znači rektor je uspio u razgovoru sa predsjednikom vlade ukazati potrebu da se u novoj financijskoj omotnici koja će biti financirana europskim sredstvima predvidi financiranje izgradnje novog studentskog doma. Također rektor komunicira prema predsjedniku vlade da se dom željezničar u Splitu, jedna zgrada gdje bi mogli rekonstrukcijom doći do 400 kreveta, također dodijeli sveučilištu, tako da zaista se
čini sve što se može, svjesni smo svi problema. Također se upravo zbog povećanog broja apartmana razmišlja kako prilagoditi kalendar nastave tako da akademska godina bude gotova do 36. tako da studenti koji budu smješteni u privatni stanovi ne budu izbačeni na ulicu, tako da učinimo na svim poljima što možemo. Svjesni smo situacije i uvijek ćemo dati dodatne napore da što lakše našim studentima koji te dolaze studirati. Budući da je aplikacija nešto novo, kako ona točno funkcionira i kako za sad ide odazvo, pomaže li ona studentima, jeste li s njima u nekakvom kontaktu? Pa vjerujemo kada ono šalju zahtjev, kada pitaju, čak mi se preko vikenda javila jedna gospođa na ugla, da je primijetila iz Zadra, da je primijetila oglas koji je nevažeći broj, pa smo odmah odreagirali, provjerili kod nas se to registrira za neoprimce, sve to jednostavno u dva klika, oglase stan, studenti odlaskom vide stanove, vide cijenu, mogu zatražiti cimara, tako da je to vrlo jednostavno i praktično i vjerujemo da zaista pomože našim studentima, pogotovo što želimo izbjeći plaćanje agencije koje je uopće poznato da bi trebali, ako idu preko agencije, platiti određenu proviziju za pronalazak stana. Pa mislim da je krajnje vrijeme da se nešto napravi po pitanju i ovim pušaćemo sa mladim studentima, na čemu će nam budućnost biti našeg mista i svega. Student treba biti prioritet i evo ga, i smještaj pogotovo. Udruga Moje dijete u suradnji s gradom Solinom dobila je novu prostoriju za rad s djecom. Ovaj poklon za 20. godišnicu rada proslavit će u prosincu, a do tada planiraju brojne suradnje. Udruga Moje dijete iz Solina u prosincu ove godine proslavit će jubilarni 20. rođendan. A najbolji povod za obilježavanje ove okrugle godišnjice zasigurno je otvaranje novog prostora. Ali moram kazati da ćemo svečanost baš 20 godina rada proslaviti u prosincu, jer je prva osnivačka skupština bila 29.12.2003. A evo, što se tiče, sretni smo zaista, što se tiče da smo dobili još jedan prostor, još jednu prostoriju za naše djelovanje. Nas ima puno, ima nas preko 220 obitelji, s time da intenzivno ovdje u sam prostor udruge dolazi preko 150 naših članova koji imaju različite terapije i različite ove naše usluge. Udruga Moje dijete kao cilj ima unapređenje kvalitete života djece s poteškoćama u razvoju, ali i putem raznih projekata pružiti im individualne ili grupne terapije s članovima stručnog tima. Novim prostorom udruga je dobila mjesto i za likovnu radionicu. Zahvalio bih zaista gradu Solinu, jer sve prostorije u kojima mi djelujemo su u vlasništvu grada Solina i oni su nam isto tako omogućili financijski da ovaj novi prostor u kojem će djelovati kulinarska, odnosno likovna radionica, da ga renoviramo, jer to je bio derutan prostor. I evo, prilagodili smo 22 kvadrata za jedne takve aktivnosti i zaista smo ovi sretni, a mogu kazati ponosni, i vjerujem da su to svi naši djelatnici, zaposlenici. Da je ovaj projekt hvale vrijedan, odavno je prepoznao grad Solin, kojim je dodijelio i ovaj novi prostor. A evo, mene kao gradonačelnika posebno veseli kada možemo dodatno pomoći udrugu kao što je Moje dijete, iz više razloga, prije svega jer je to jedna sasvim sigurno od aktivnijih uloga, a bavi se djelatnost u kojoj se bavi, jednoj humanitarnoj djelatnosti, vodi skrb o onim najpotrebitijima, okuplja veliki broj korisnika, najveći broj sa područja grada Solina, ali iz okolnih mjesta. Naravno da to ne bi bilo moguće bez velikog doprinosa i entuzijazma ljudi koji rade, vode udrugu i samih roditelja, i zato je posebno zadovoljstvo bi bilo u ovom trenutku kada se udruga obratila za ovim dodatnim prostorom koji je nekad prije koristio mjesni odbor. Dali smo na korištenje taj prostor, osigurali 15.000 eura u rebalansu proračuna, a oni su opet, kao što većinu toga rade, se organizirali između sebe, svaki po dio od roditelja, korisnika, prijatelja, udruga, dobročinitelja i uredili taj prostor. Osim što okupljaju djecu i roditelje iz Splita i okolice, udruga Moje dijete surađuje i s udrugama iz regije. Ovo nam je drugi put, postavili smo partnersku saradnju i evo to je rezultiralo jednim zajedničkim projektom.
na dobrobit naših korisnika i Srebrenice i Solina. I nadamo se da ćemo nastaviti dalje. Da je rad svih članova udruge vrijedan i značajan, prepoznali su svi roditelji i suradnici, što ne čudi da do sada imaju preko 200 članova u svojoj udruzi. U sklopu okruškog ljeta proteklog vikenda održana je još jedna smotra klapa Plavi putovi mora. Posjetitelji su osim u izvedbama različitih klapa uživali u čarobnom ambijentu ispred crkve Svetog Ivana Krstitelja. Okruško kulturno ljeto obilježila još jedna za redom smotra klapa pod nazivom Plavi putevi mora. Uređen ambijent gdje su se razne boje presijavale po zidovima stare crkve Ivana Krstitelja u okrugu donjem uz predivne izvedbe različitih klapa učinile su da to bude posebna okruška večer. Osim klape okrug koja je ujedno organizator događaja, gostovale su i druge klape. Pa s obzirom da smo mi nekako kao klape sve se pripremamo više sa strane, upijemamo prije nastupa, moram priznati da nisam bilježio pjesme koje se izvode, koje su obilježile večer, ono, mi smo nekako svi koncentrirani na ono što mi pjevamo i što mi izvodimo, tako da u principu, ako vas interesira naše pjesme, mogu vam kazati, pjevali smo pjesmu Ti si lipa, moja mare, onda smo nakon toga pjevali Dalmatinsku elegiju i poslije toga smo pjevali Ojčoviće. Jedan mukotrpan rad koji traje, ono, vi se pripremate čitavu godinu tijekom zime, smo zatvoreni ono, među četiri zida, radimo dva puta tjedno probe, po otprilike dva sata, sat i po do dva sata vremena i to vam je jedno čitavu zimu, sve do to sezone, a inače sezona nam počne evo, nekako ono, pred ljeto, kad su ovako nekako okupljanje i te stvari, onda to traje. Iziskuje jako puno truda, moram priznat, da bi kazao da je teško, ne mogu kazati jer ja evo, pivan iz veselja i ljubavi, meni je to zadovoljstvo, ali treba jako puno koncentracije, treba puno odricanja, puno rada, puno razumijevanja i svega ostaloga. Počevši od naših familija koje nas trpe da stalno negdje idemo, pjevamo, pa dva puta su tjedno te probe i sve skupa. Uglavnom, evo, jedna pozamašna količina truda treba da se nešto napravi na pozornici. Nije nam prvi puta u okrugu i evo, ja bih ujedno iskoristio priliku i da se zahvalim klapi domaćinu, to je klapa okrug i na pozivu i na ovako jednoj predivnoj manifestaciji koju oni već evo tradicionalno održavaju dugi niz godina. Mislim da je ovo zbilja jedna hvale vrijedna manifestacija evo, koju treba podržati i dati maksimalni support i potporu. Ali evo, imamo tu jedan spoj generacija gdje imamo, ajmo se izraziti tako, momke, jer još su momci, nisu ženili od nekakvih 24-5 godina koji pjevaju s nama, pa nas ima tu negdje koji smo već u blizu nekih 50-ih godina. Tako da smo nekako dvije, tri generacije smo se spojili evo, u jednu solidnu klapicu. Ja ovo nam je prvi put i ovo za sad, što vidimo, stvarno nam je super. Pa ovo nam je u stvari zadnji nastup u ovoj sezoni, tako da ćemo se sad ono malo odmoriti jedan, dva i onda krećemo u novu sezonu. Znači ono sve ono što smo radili ove godine pokazat ćemo ovdje na smotri. Pa večeras pjevamo tri pjesme, od toga su dvije narodne i jedna skladba, znači O jablane moj visoki, Jesi majko mlada bila i treća je Rozin san. Pozvali su nas dečki iz klape okrug, a mi smo isto prije tjedan dana organizirale našu dugogodišnju već smotru u Dugopolju, tako da su oni bili naši gosti, sad smo mi njihovi gosti, tako da se to prijateljstvo nastavlja. Jeste li zadovoljni odazivom i je li vas mogu očekivati sljedeće godine? Pa jesmo i mogu. Muške, ženske i mješovite klape različitim izvedbama i tekako su zadovoljili očekivanja publike, te zaokružili još jednu okrušku smotru klapa. Recitacije koje su se čuvale više od 10 godina ukoričene su u slikovnicu pod nazivom Priča mi Jadro. Spoj je to dječje kreativnosti i stoljetne tradicije, a doznali smo kako je slučajno nastala ova slikovnica. Plesna udruga Solinski bubamarci, koja djeluje više od 15 godina, predstavila je svoju slikovnicu Priča mi Jadro. Je jedna posebna večer za naše Solinske bubamarce. Predstavljali smo slikovnicu Priča mi Jadro. I Jadro je stvarno večeras ispričalo brojne stihove i crtice života starih i običaja naših starih. Bila je stvarno večer puna emocija od recitacija naših curica. Bilo je smijeha, bilo je smija, bilo je plaća, bilo je suza. Stvarno su velike emocije večeras bile
na ovoj večeri. Slikovnica ima posebnu priču, oslikana je motivima solinskog kraja naglašavajući važnost očuvanja tradicije i kulture. Moglo se čuti kako su naša dičica recitirala i kako su zapravo te stihove i oživjeli ovdje večeras, a isto tako i udruga Moje dijete kako je oživjela slikovnicu svojim prekrasnim radovima sa motivima Solina, Mlinice, Gospina otoka, Pauna, Labudova, svega onoga lipoga što krasi naš Solin i zapravo sve skupa s jednom porukom da je veoma važno čuvati baštinu i da je važno biti sa svojom obitelji, sa svojim bakama, didovima, roditeljima, zajedno oko stola, naravno uz našu lipu spizu dalmatinsku. Najstarije recitacije pjesmice nastale prije 10 godina su upravo one o rijeci Jadro, što i ne čudi budući da je ona jedno od glavnih obilježja grada Solina. Ipak, ideja da se sve ukoriči nastala je slučajno. To se zapravo događalo, pisale su se recitacije za više manifestacija, uglavnom manifestacije Solinskog lonca, što su jeli naši stari, turističke zajednice udruge Solinjani, gdje smo mi redoviti gosti, gdje rado sudjelujemo. I oni su to tako, mi smo pisali, dica su recitirali, evo nakon 10 godina smo nekako promislili da bi to bilo stvarno dobro i u Korić. Evo, možda se Arijana može pridružiti još sa kojim detaljićem. A ne, stvarno je skupio se tokom tih 10 godina veliki broj recitacija i jedno blago, mi bi to nazvali, tako da smo smatrali da je lipo da bi se sve one podružile pod istim koricama i tako je nastala priča mi Jadro. Posebni doprinos slikovnici dali su članovi udruge Moje dijete, koji su zajedno sa svojim mentorima oslikali svaku recitaciju. Naša voditeljica likovne radionice Antonija Šerić je uz dogovor sa Mijom i Arijanom određene motive radila zajedno sa djecom. I rezultat svega je evo ovo večeras. Našoj djeci, njih, odnosno korisnicima i mlađim i starijima, njih 29, bilo je izuzetno zadovoljstvo što su zaista postali dio ove priče, a to je ujedno i poruka da i osobe s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom su dio društva i da mogu puno toga. Puno toga se može kad se male ruke slože, a najsretniji su bili upravo oni najmanji. Jedna od zadaća Udruge policajaca Sinja i Cetinske krajine je da se iznosi istina o Domovinskom ratu. Istaknuo je to njen predsjednik Ivica Romac Gagi na druženju i terapijskom jahanju održanom na poligonu Braniteljske udruge Patriot u Dabru. Članovi Udruge policije Sinja i Cetinske krajine Domovinskog rata s članovima obitelji održali su u Dabru na poligonu Braniteljske udruge Patriot druženje uz terapijsko jahanje. Terapijsko jahanje je projekt koji je financiran od strane Ministarstva branitelja s ciljem psihološkog i sociološkog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji. Sukladno s tim, na poligonu Patriot okupilo se 40 članova udruge i članova njihovih obitelji. Ujedno su za tu prigodu održali i okrugli stol na kojem je iznesen osvrt na dosadašnje aktivnosti udruge te daljnji planovi za djelovanje udruge. Tom prigodom predsjednik udruge Ivica Romac Gagi iznio je kako je od osnutka 2021. godine odrađeno niz aktivnosti, prvenstveno vezano uz obilježavanje godišnjica stradavanja kolega u Domovinskom ratu te uređenje spomen obilježja. Položeni su vijenci i zapaljene svijeće na spomen stradalih kolega u Sinju, Aržanu, Vrlici, Kijevu i Hrvacama. Ujedno je i određeno čišćenje spomenika u Hrvacama u organizaciji općine Hrvace i načelnika općine. Nadalje, nastavit ćemo održavati spomen na žrtvu naših kolega i shodno tome najavljujem shodno otkrivanje spomen ploče s imenima četvorice poginulih kolega u obrani suvereniteta Republike Hrvatske. Ploča će biti postavljena na pročelju policijske postaje u Sinju, rekao je Romac. Na kraju izlaganja predsjednik Ivica Romac Gagi naglasio je kako je jedan od bitnijih ciljeva i zadaća udruge iznošenje istine o doprinosu pripadnika policije u Domovinskom ratu, kao što je bitno i demantirati laži. Premda su pripadnici policijske postaje zauzeli otišić u nakani razoružavanja paravojnih formacija i osiguravanja slobodne komunikacije prema Vrlici, policajci su ostali u otišiću te osigurali sigurno povlačenje stanovništva iz Vrlike.
Zdravko Škarpa, tadašnji zapovjednik Zbora narodne garde, naredio je povlačenje iz samo njemu poznatih razloga. To je rezultiralo padom Vrlike. To što u javnosti plasira neistinu, mi smo dužni demantirati ih. Iznosim istinu o tom događaju i stojim iza svega navedenog, istaknuo je Romac. Nakon okruglog stola održano je terapijsko jahanje gdje su članovi probali jahati na konjima, zatim je upriličena ruta obilaska na konjima oko kampa. Nakon jahanja nastavljeno je druženje uz hranu i piće do večernjih sati. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Oblačno vrijeme veći dio dana, dok nas popodne očekuje kiša praćena grmljavinom koja će se širiti prema jugu obale. Duž Jadrana puhaće slab do umjeren jugozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 27 do 32 stupnja. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 31, Kaštela 31, Makarska 31, Metković 33, Imotski 31, Omiš 32, Hvar 28, Supetar 31, Vis 28, Trogir 31, Sinj 32, Vrgorac 31, Zagreb 29. Prognoza za sutra. Očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom te pljuskovima. Na obali se očekuje puhanje jakog juga. Prognoza za sljedeća tri dana. Sljedećih dana očekuje nas promjenjivo i nestabilno vrijeme uz značajan pad temperature. Očekivane temperature zraka. Utorak, jutarnja 22, dnevna 26. Srijeda, jutarnja 21, dnevna 25. Četvrtak, jutarnja 21, a dnevna 25 stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Na Jadranu se očekuje kiša i grmljavina. Puhaće umjeren do jak jugozapadnjak koji će u srijedu oslabjeti. Od 23. do 27. kolovoza članovi judo kluba Kaštela Martina Tučaj, Luka Lokas, Roko Rozga i Ivan Brnada nastupili su na svjetskom kadetskom prvenstvu u Zagrebu, na kojem je sudjelovalo 576 judoka iz 64 zemlje.